Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate emisiju Europski format. Danas ćemo govoriti o zdravlju, odnosu prema zdravlju, odnosno kako i na koji način se mogu koristiti europski fondovi i europska sredstva da bi se unaprijedila kvaliteta zdravstvene zaštite u našoj županiji. Tu će nam, naravno, u razgovoru pripomoći i naš današnji gost, a to je dr. Marko Rađa, ravnatelj Doma zdravlja Splitsko-dalmatinske županije. Gospodine Rađa, dobrodošli. Hvala. Evo, drago mi je da ste me pozvali, jer puno toga se dešavalo tokom ove, van ove pandemije, van COVID-a, tokom ove zadnje dvije godine unutar Doma zdravlja, upravo na ovu temu šta ste načeli, pitanje kako najkvalitetnije iskoristiti europske fondove, europska sredstva, za poboljšanje pristupa zdravstvenom sustavu svih stanovnika županije. Da, naša županija je razvedena, ona ima i zaobalje, obalu, otoke, sigurno da svi žele medicinsku skrb i svi žele kvalitetnu medicinsku skrb. Ja bih krenuo upravo od ovih 18,5 milijuna kuna, koje, ako mogu reći, je uspješno utrošeno u kvalitetne projekte i realizirano. O čemu se konkretno radi? To je projekt čiji je nositelj Županija Splitsko-dalmatinska. Korisnik sredstava je Dom zdravlja i jedan dio privatnih ordinacija koje imaju ugovor sa HZZO-om. U čitav projekt je uključeno 100 ordinacija obiteljske medicine, pedijatrije, ginekologije i stomatologije dentalne zdravstvene zaštite. Osim u opremu, sredstva su uložena u dvije velike investicije. Ovdje u Splitu, u zgradi školske poliklinike, su kompletno renovirana dva kata. Na prvom katu RTG kabinet i na drugom katu ordinacija obiteljske medicine i jedna ginekološka ordinacija. A u Sinju na dvije zgrade su promijenjeni krovovi i u jednoj zgradi jedan kat na kojem se nalazi pet ordinacija obiteljske medicine. To sve zajedno je građevine cirka 5,5 miliona kuna, otprilike ta dva projekta zajedno. Ostatak je u opremi i ono što je bitno naglasiti je taj projekt je završio sada 30.11. Sad počinje ova faza praćenja tokom idućih 5 godina i ne samo da je jedna bitna stvar to je financirano u 85% sredstvima Europske unije. Ovih 15% ponovo nije županija ili Dom zdravlja preuzeli na sebe ni tih 15%, jer je 7,5% financira Ministarstvo europskih fondova regionalnog razvoja, tako da je u biti županija iz svog proračuna financirala sa 7,5% svu ovu nabavku opreme i ove građevinske radove. A u biti sa tim se dobije kvalitetniji pristup svim stanovnicima, svim pacijentima naše županije, primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Gro opreme je išao u male seoske, ruralne, otočne ambulante po Zagori. Jedan dio toga, više od 60% ambulanti je ambulante van ovoga splitskog bazena. A ovih nekakvih 40% su ambulante tu na potezu od Omiša do Trogira. U svakom slučaju, kao što ste rekli, građevinski radovi 2,7 milijuna kuna ovdje u Splitu, Sinj 2,7, oprema 13 milijuna kuna. Je. Oprema 13 milijuna kuna, to je nekih 9-10 stomatoloških stolica, to je 11 ultrazvučnih aparata, što u ginekologiji, što u obiteljskoj medicini. To su defibrilatori. Napokon je svaka lokacija u kojoj se pruža primarna zdravstvena zaštita, takvih je 96 u županiji, opremljena sa automatskim defibrilatorom, bilo samostojećim u ormariću, ako je zgrada gdje koristi više doktora, bilo oni pojedinačni po ambulantama,
Potom jako puno sitne opreme od stetoskopa, otoskopa, EKG-a, infuzomata, sterilizatora, autoklava, kažem, to sve zajedno je vrijednost skoro već 13 milijuna kuna. Naravno, mislim da je veliko zadovoljstvo i kod ljudi, a i kod zdravstvenog osoblja s novo opremljenim prostorom dječje poliklinike, da je tako nazovemo, na Skalicama. Mislim da je to i na neki način jedan veliki korak u zdravstvenoj zaštiti skrbi, primarnoj zdravstvenoj za cijelo to područje zapada grada. Je, jer paralelno sa ovim evropskim projektom čiji je nositelj županija, korisnik Dom zdravlja je ušao u drugi projekt digitalizacije radiološke dijagnostike unutar Doma zdravlja, jer ovo malo prije sam spomenuo da Dom zdravlja funkcionira, radi na 96 fizičkih adresa. Od tih 96 adresa na 12 adresa se nalazi i radiološka dijagnostika. To su u biti sva ova veća mjesta. Trogir, Kaštela, Solin, Split, Sinj, Imotski, Vrgorac, Supetar, Hvar, Komiža, ne znam jesam koga preskočio, Makarska, Omiš. I na svim tim lokacijama je kroz decentralizirana sredstva nabavljena najsuvremenija radiološka oprema. Digitalni RTG uređaji, digitalni mamografi i vrhunski ultrazvučni uređaji. Tako da uz ulaganja koja su bila tokom 2019. i 2020. praktički na svim lokacijama imamo kompletno digitaliziranu radiologiju i na taj način dolazimo do toga da u nedostatku kadra, jer nažalost nemamo 12 doktora radiologa koji rade na svakoj lokaciji ili u svakom trenutku se nalaze na svakoj lokaciji, dolazimo do toga da se rentgenska snimka koju se snima svaki dan u Komiži očita u Hvaru, Supetru, Omišu ili gdje se već nalazi doktor na drugoj lokaciji, jer jednostavno tehnologija danas to omogućava i zašto ne iskoristiti onda sve blagodati tehnologija koje već imamo. Ta investicija je teška 19,1 milijun kuna, ako se ne varam. Je, to je investicija teška 19,1 milijun kuna. To je uključeno 19 uređaja, to je 11 RTG uređaja, digitalnih RTG uređaja, to su 4 mamografa digitalna i to su 4 ultrazvuka. S tim već sam spomenuo da je praktički u zadnje dvije godine, 19. i 20. je nabavljen silom prilika u prije jedan digitalni uređaj, jer je bio u Kvaru u Supetru, pa je i on zamijenjen. Tako da je to u biti onda 12 digitalnih RTG uređaja, nabavljeni su digitalni mamografi, nabavljeni su ultrazvuci, tako da praktički sada svih ovih 12 lokacija su pokriveni sa najkvalitetnijom radiološkom opremom koja je danas dostupna na tržištu. I mislim da je ovo jedan projekt na nivou ove godine, na nivou čitave Hrvatske, mislim da se neće ostvariti ovakav projekt kad se pogleda, jer to nije oprema koja se zanavlja svaku godinu ili svake dvije godine. Konkretno u Domu zdravlja je zadnja velika nabavka radiološke opreme bila krajem 90. i početkom 2000. godina. Tada je u dva navrata, 98. i mislim 2002. ili 2003. nabavljena veća količina radiološke opreme i evo sad je došlo vrijeme da se ponovo upustimo u takvu priču. Da, u svakom slučaju, znači, možemo biti zadovoljni sa nivom zapravo te dijagnostičke opreme, prvenstveno tu mislimo na radiološku opremu, koja u ovom trenutku, ajmo reći da je al pari sa nekakvim višim evropskim prosjekom. Definitivno. Sva ta oprema je renomirani proizvođača, sad da ih poimenično ne spominjem. Svi doktori koji rade, radiolozi koji rade unutar Doma zdravlja su zadovoljni sa opremom. Ono što, kažem, posebno ističem, čak ni bolnice ili KBC-i u jednom dijelu nemaju ovakav tip opreme, a u pozadini svega nemaju ovakav način umrežavanja i digitalizacije. U svakom slučaju, ono što trebamo naglasiti je da zapravo cijeli taj nivo zdravstvene zaštite primarne ne bi bio lako dostignut da zapravo nema europskih fondova. Da, jer kažem, ovaj
A gledajte, evo sami ste spomenuli, ovo su praktički ulaganja od 37,8 miliona kuna. Pola je praktički kroz EU fondove, druga polovica kroz decentralizirana sredstva, znači ponovo iz nekakvog državnog proračuna, ne ovdje lokalnog, županijskog ili proračuna doma zdravlja, i da nije na takav način ulaganje, vrlo upitno je koliko bi dom zdravlja iz svog proračuna, na kraju krajeva dom zdravlja, kroz ona sredstva što dobije u redovnom poslovanju, nema nikakvih sredstava za zanavljanje bilo opreme, bilo građevine. Županija je najveća u državi prostorno sa jako puno potreba, tako da županija, stvarno moram se zahvaliti na prvom mjestu upravnom odjelu za zdravstvo, ali i županu, u susretljivosti, jer van ovoga županija jako puno pomaže svakodnevno poslovanje doma zdravlja. Jer, nažalost, cijene usluga koje HZZO u svakom trenutku plaća nisu najadekvatnije. Stanovnici i pacijenti taj dio ne osjećaju na svojoj koži. Usluga se pruža što bliže mjestu boravka, a nekakve borbe u pozadini između u načinima financiranja zdravstvene usluge, to je nešto što, ako se već ne može preko HZZO, onda županija preuzima na sebe. Gospodine Rađa, što je nešto što je u ovom trenutku institucija na čijem ste čelu možda najpotrebitije? Što je ono što fali? Što je ono što fali? Na prvom mjestu fali kadra. Dolazimo u situaciju da su sva ova manja mjesta, najsvježiji primjer je sada otoka Hvara. Dva su natječaja za medicinske sestre otvorena, nažalost medicinskih sestara lokalno nema, sa kopna da će se neko odlučiti otići raditi na Hvar. Ako nema riješeno stambeno pitanje, vrlo teško za očekivati. To je što se tiče medicinskih sestara, ali isto takva priča je i sa liječnicima, pogotovo liječnicima gdje je potrebna specijalizacija, bilo pedijatrije, bilo radiologije, bilo ginekologije. Tako da kažem, to su danas najveći problemi. Još uvijek dobro brodimo, nemamo nekakvih velikih ispada, velikih problema. Međutim, ono što stvarno očekujem je još puno intenzivnija i puno veća suradnja sa lokalnom samoupravom. Da, to sam htio pitati, koliko zapravo kontaktirate ili imate kontakta zapravo sa čelnicima lokalne samouprave? Da, evo, tokom ovoga tjedna je bio jedan sastanak sa načelnicima, gradonačelnicima otočnih općina i gradova, gdje smo upravo razgovarali na tu temu. I ono što su vam otočani poručili? Što su poručili? Svak hoće puno bolju i puno bližu zdravstvenu zaštitu, što je potpuno razumljivo. Tako da je život na otocima je izrazito težak i financijski, i prostorna odvojenost i nemogućnost svakodnevnog putovanja. Evo, sad smo svjedoci da trajekti nisu par dana vozili, tako da su bili osječeni. Međutim, ono što treba, tu stvarno trebamo svi zajedno puno više suradnje na rješavanju upravo ovo što sam spomenuo, pitanje na prvom mjestu stambenih problema profesionalnog kadra, znači doktora i sestara koji dolaze raditi u te male sredine, a nisu domicilno stanovništvo, jer kažem, bez rješenja toga problema mislim da neće biti sreće. Imamo stvarno pozitivne iskustva sa, ne znam, evo konkretno Sučuraj na Hvaru ili Pučišća na Braču. Sad se u zadnje vrijeme uključila u priču praktički čita Brač, pitanje pedijatra, ginekologa u Supetru. Ali kažem, jedan dio je pitanje financijskog stimuliranja, bolje plaće, veće plaće za te ljude koji bi se odlučili otići raditi u te male sredine,
ali na stranu sama plaća, pitanje je na prvom mjestu, kažem, rješavanje stambenog problema. Je li se može to iskomunicirati sa lokalnom zajednicom? Može se iskomunicirati. Kažem, evo, do nazad par godina nismo uopće bili u ovakvim problemima. Jednostavno, kadra je bilo dosta više i nismo imali potrebu za ovakvim razgovorima i pregovorima. Danas dolazimo u tu situaciju da jednostavno treba sjeti za isti stol i dogovoriti se kako pronaći najbolje, najkvalitetnije rješenje. Koliko može lokalna zajednica, pa evo i ovdje, mislim da županija po tom pitanju radi i surađuje sigurno s vama, koliko se zapravo može pripomoći od strane lokalne zajednice u specijalizacijama određenih, dakle, dijelova struke koji su domu zdravlja najpotrebni, pogotovo ovim okolnostima otoka? A može pripomoć. Mi smo već imali takve primjere da je grad Hvar i grad Sinj da su financirali specijalizante koji su specijalizirali internu medicinu za ta područja, tako da u tome dijelu može. Ono što je velik problem kad ste postavili pitanje specijalizacija je pitanje financijskih obeštećenja ako se specijalizant odluči prije rokova otići raditi na drugo mjesto, konkretno ovo sa što se desilo sa pedijatricom iz Supetra sa otoka Brača, ona je nakon godinu dana rada, znači 4 godine prije isteka ove ugovorne obveze, dala otkaz i otišla raditi u Zagreb na njoj prema njoj bolje radno mjesto. Financijska ošteta praktički ne pokriva niti 20% uloženih sredstava za bruto plaću. To su nekakvi problemi koje na prvom mjestu bi država centralno putem ministarstva trebala rješavati kako iznaći najbolji i najkvalitetniji model specijalizacija u medicini. Jer u ovome trenutku su ustanove te koje financiraju specijalizanta. Specijalizanti najčešće u konkretnoj ustanovi ne rade. Evo danas Dom zdravlja ima 52 specijalizanata. U ovome trenutku od tih 52 specijalizanata osim 12 specijalizanata iz obiteljske medicine, nijedan drugi specijalizant niti jedan dan radnog staža unutar tih 5 godina specijalizacije ne radi u domu zdravlja. Specijalizanti obiteljske medicine polovicu specijalizacije provedu u domu zdravlja, drugu polovicu provedu bilo na fakultetu, bilo u bolnici. Svi drugi specijalizanti svih 5 godina rade u bolnici, najčešće splitskoj bolnici. A međutim, dom zdravlja im plaća bruto plaću. Tako da je nakon završetka specijalizacije, ako postoje 2 problema, jedan problem je vremenski, da jednostavno tih 5 godina je potrošeno, a drugi problem je financijski. Lokalna samouprava je, kažem, do sad u ova 2 primjera uskakala i bi financijski pomagala, međutim, ovaj vremenski problem, ako se neko odluči ranije otkupiti ili platiti penale za prekid toga ugovora, nažalost, financijski to niko ne obeštećuje, niti dom zdravlja, niti županiju ili lokalnu samoupravu koja je to isfinancirala. S druge strane, su normalno i specijalizanti, kolege su potpuno u pravu, on 5 godina radi i on tu svoju plaću uredno zaradi i sa puno prekovremenih sati, i sa puno neplaćenih sati, ali, kažem, to je nešto što bi centralno na nivou države, o tome se već par godina priča, o centraliziranoj specijalizaciji i nacionalnom planu specijalizacija, gdje bi jednostavno to, takva vrsta doedukacije kroz rad bila drugačije organizirana i drugačije plaćena. Da, u svakom slučaju evo vidimo da zapravo puno faktora tu može pridonijeti, dakle cijela jedna sinergija faktora i od vas, i od ministarstva, i od države, i od županije, i od lokalne zajednice, da se poboljša stanje kada je u pitanju zdravstvene skrbi i pružanje primarne zdravstvene zaštite u domu zdravlja. Mi bi evo ovaj dio emisije koji nam je još ostao mogli iskoristiti upravo za onu najatraktivniju, pardon, i najprisutniju temu u našem medijskom prostoru, to je korona. Možda neko vaše razmišljanje sada u ovom trenutku kad svi ne znamo što nam nosi novi soj, taj omikron.
Pa, s obzirom na ove vrlo malo dostupne informacije, ono što jedino je sigurno da je puno zaraznih, znači da će sigurno puno više ljudi se zaraziti. Međutim, jedina dobra stvar je, ako su to stvarno provjerene točne informacije, da velika većina njih će proći sa vrlo blagim, beznačajnim simptomima, znači da nije toliko opasan sa nekakvim opasnijim izazivanjima težih simptoma. Da li je to to, to ćemo tek, kako se bude malo da. Više širio, tek vidjeti. Ono što se mi dalje moramo stvarno inzistirati i educirati stanovništvo i čitavu populaciju o potrebi cijepljenja. Jer cijepljenje je praktički jedina kvalitetna zaštita. Sve ovo drugo i priče o ovim novim lijekovima koji će izići u postupku registracije koji su za liječenje COVID-a, nijedan antivirotik nije lijek koji definitivno izliječi virusnu bolest. Ublažava, smanjuje tegobe, smanjuje simptome. Antivirotik nije antibiotik, pa u antibiotik kompletno uništi bakteriju, ubije bakteriju. Antivirotik suprimira, dovodi pod kontrolu, pomaže organizmu da se puno lakše bori protiv virusa. Mi u ovom trenutku imamo nekoliko, ajmo reći, situacija koje su interesantne kad je cijepljenje u pitanju. Prvo, cijepljenje djece, odnosno mlađe populacije. Vidimo da su i farmaceutske kompanije, ali i neke zemlje pristupile od Izraela pa nadalje pristupile cijepljenju i svoje najmlađe populacije. Kako je vaše mišljenje o tome? Populaciju stariju od 12, 13, 14 godina definitivno cijepiti, jer to, kažem, to sam već prije, tokom ovoga proljeća, o tome govorio, da u biti je to populacija koja ima jako puno socijalnih kontakata i jako brzo širi virus, a ne znaju da širi virus. Za cijepljenje ove mlađe dobne skupine, ako želimo stvarno suzbiti širenje virusa unutar populacije i mogućnost manjeg zaražavanja, onda bi definitivno trebalo cijepiti i mlađu djecu. Da li je to, kažem, nisam te struke da sad mogu definitivno reći da li je to 5 godina ili 4 godine ili 10 godina, ali ono iz iskustva što znam, jer kažem, na kraju krajeva i ja sam roditelj, imam svoju djecu i vidim koliko su to intenzivna druženja tineđera i te populacije, i definitivno taj dio populacije definitivno cijepiti. Da. Što se tiče booster doze, i tu puno pričamo o booster dozi, česta su pitanja, pogotovo naših starih sugovornika, gledatelja, koji su na samom početku, jel, ranije su se cijepili, pa su cijepljeni recimo sa AstraZenecom, je li zapravo treća doza, dakle booster doza mRNA cijepiva, zapravo i za one koji su se cijepili cijepivom kao što je AstraZeneca ili nekim trećim? Treća doza nije za AstraZeneca i za Johnsona nije uopće registrirana kao treća doza. Znači, u prvoj dozi, ako je neko cijepljen sa ove dvije vrste cijepiva, u booster dozu dobiva bilo Pfizerovo cijepivo, bilo Moderno cijepivo. Sva dosadašnja iskustva i istraživanja su pokazala da je nakon proteka od nekakvih 6, 7, 8 mjeseci definitivno potrebna booster doza. Zaštita od zaražavanja praktički zavisi koja je vrsta cijepiva primljena u prvoj dozi. Negdje od 4,5 mjeseci pa do 8 mjeseci potpuno nestaje zaštita od zaražavanja. Zaštita od težih oblika bolesti, težih simptoma i gadnije bolesti definitivno i dalje postoji. Međutim, ako želimo zaustaviti širenje virusa unutar populacije, nakon nekakvih 6, 7, 8 mjeseci definitivno za sve, i nije bitno primarno cijepljenje sa kojim cijepivom, ali definitivno booster doza, da i na taj način zaustavimo koliko toliko širenje virusa. Možemo reći da, odnosno mislim da i vi to možete potvrditi, da imamo dovoljno doza cjepiva i da zapravo cijela stvar što se toga tiče funkcionira na nivou Splitsko-dalmatinske županije. Čitavo vrijeme funkcionira na nivou županije. Na nivou Hrvatske par dana bilo upitno dostupnost cjepiva, tako da cjepiva čitavo vrijeme ima sasvim dovoljno.
Dostupno je sve vrste cjepiva, tako da kažem, pozivam stvarno ljude da se oduče na cijepljenje. Mi smo sada na brojkama od nekakvih 50% procijepljenosti starijih od 18 godina unutar ili nekakvih 40%, mislim 39 i nešto, malo manje od 40% procijepljenosti uopće čitave populacije. Da bi mogli uopće razmišljati o ukidanju svih ovih mjera, distanci, zatvorenosti, nedruženja, zatvorenih prostora, mi bi trebali stvarno imati procijepljenost opće populacije od 60-70% da bi mogli biti koliko toliko sigurni da se virus neće tako brzo širiti unutar populacije i da neće biti jako puno, da neće biti pune bolnice, da neće svi kreveti biti zauzeti, da neće biti toliko teško bolesnih ljudi. Eto ga, s ovim smo na neki način došli do kraja emisije. Vraćamo se zapravo na početak, treba voditi računa o zdravlju, treba skrbiti o zdravlju, treba voditi računa i o drugima, na način da zapravo sami djelujemo da zaštitimo druge. Pa gledajte, cijepljenje je vođenje računa i o sebi, ali svakako i o drugima. Zavisi ko je, ako je neko mlađe dobi, cijepljenje sigurno puno više vodi računa o drugima nego o sebi. Ali s druge strane, još uvijek mi imamo, zavisi od dijelova županije, od 20-30 do skoro 50% populacije starije od 65 godina necijepljene. A cijepljenje u toj dobnoj skupini je u biti na prvom mjestu briga o sebi. Da, u svakom slučaju, a evo, kao što smo vidjeli kroz emisiju, europski fondovi brinu i o našem zdravlju, što je isto tako pozitivno. Je to sigurno ono što kažem, evo nisam, sad ću iskoristiti priliku i još jedan projekt spomenit, upravo sa europski fondovi, pitanje financiranja specijalizacije. Kad sam rekao, ove 52 specijalizanta unutar doma zdravlja, 28 njih je financirano kroz drugi projekt, kroz europske fondove, koji je 100% financiran, sufinanciran iz EU fondova. To je projekt koji je krenuo od 2017. završava 2023. tako da smo tu negdje sad na pola projekta. Tako da kaže, nije da europski fondovi nisu samo za opremu, postoji mogućnost i edukacija i opreme i građevine i puno toga, a to u svakodnevnom životu pomaže. Ja vam se zahvaljujem na razgovoru i gostovanju u emisiji Europski format. Hvala vama. Poštovani gledatelji, gledali ste još jedno izdanje emisije EU format. Gledajte nas idućeg tjedna u isto vrijeme. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja.